Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadra. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Tijardovićeva Kraljica Lopte bit će novi hit starog majstora operete. Makarska dobila Novogradsko vijeće. Svečano obilježen Dan državnosti. Prigodom izvedbe premijere operete Ive Tijardovića Kraljica Lopte u dvorani Splitsko-dalmatinske županije održana je konferencija za novinare. Splitsko-dalmatinska županija među prvima se uključila u ovaj važan studentski projekt koji će se prvi put nakon 91 godinu održati na stadionu u Poljudu ovog petka u 21 sat. Nositelj projekta je Studentski zbor Umjetničke akademije u Splitu pod redateljskom i dirigentskom palicom Jelene Bosančić i Harija Zlodre. Projekt podržava Sveučilište u Splitu, Umjetnička akademija, Hrvatsko narodno kazalište u Splitu i Hrvatski nogometni klub Hajduk. Nakon više od 90 godina premijera operete Ive Tijardovića održana zadnji put 1926. godine na Starom placu, ovaj put ponovno na sceni, ali na Poljudskom stadionu. Zajednički je to projekt Sveučilišta u Splitu, Studentskog zbora Umjetničke akademije, HNK Split i HNK Hajduk. Splitsko-dalmatinska županija među prvima se uključila u ovaj projekt, a splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban istaknuo je njegovu važnost posebno studenata koji su nositelji ovog projekta. Njihov značaj uz taj umjetnički rad je i simbioza sporta, simbola Dalmacije, Hajduk i politike Splitsko-dalmatinska županija, ali iznad svega sveučilišta i HNK. Dakle, gotovo pa sve sfere življenja na području naše Splitsko-dalmatinske županije je simbioza u ovoj opereti Ive Tijardovića, Kraljica Lopte. Zato taj projekt na prvu smo pristali biti desna ruka pomoći i mladim tim ljudima na sveučilištu da taj projekt dovedu do kraja i na ponos svih nas. Ponovit ću ono što puno puta znam reći, da je Hajduk više od nogometa. Samim ovakvim projektima to pokazujemo i dokazujemo. Hajduk stoji iza mnogih projekata, ne samo nogometnih, ne samo sportskih, već i kulturnih. Sretan sam što možemo biti dio objedinjavanja ove tri institucije, kao što nam je župan rekao, same županije, grada, sveučilišta, i evo, Hajduk iza toga stoji. Hajduk će uvijek podupirati taj oblik razvoja i poboljšanja života u zajednici, u gradu i u regiji. Nastankom ove operete Hajduk se upisao na popis malobrojnih sportskih kolektiva, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu, kojima je posvećeno glazbeno-umjetničko djelo. Suradnju Hajduka i sveučilišne zajednice posebno je pozdravio rektor sveučilišta u Splitu. To je upisano u našu strategiju, misiju, viziju, otvaranje prema lokalnoj zajednici, prema gospodarstvu. Sveučilište ne može biti izolirani otok, dapače, ono mora utjecati na svoju zajednicu i kroz tu suradnju gradi svoju budućnost. I rekao sam da je ovaj projekt ono što mi želimo, dokazati da odgajamo studente koji mogu samostalno izvesti projekt, koji mogu to napraviti na jednoj europskoj i svjetskoj razini. Oko stotinjak studenata uključeno je u izvedbu premijere operete Kraljica Lopte. Sve uloge za operetu birane su putem audicija. Iza predstave je mukotrpan rad studenata na obnavljanju ove operete, ali uspjeli su i kako se sve može kad se hoće, kazao je jedan od inicijatora ovog projekta Luka Jadrić, istaknuo kako će pozornica biti ugrađena u infrastrukturu stadiona. Posebna pozornica je postavljena, tribina će biti kao scena. U stvari bit će u polukrugu gdje će biti izgrađeno gledalište koje prima oko 600 ljudi. Ovom izvedbom Tijardovićeve premijere splitski studenti žele poručiti kako se uz dovoljno truda, puno želje, mašte, volje i srca može učiniti čudo. Upravo biranjem domaćeg autora ove operete studenti su ciljali na publiku koja nije kazališna. Jer mi osobno studenti u studentskom zboru kada smo se oformili, smo se dogovorili, rekli mi ne smatramo da je umjetnost za elitu, nego umjetnost za narod. Znači svi moraju imati mogućnost poslušati, gledati i svi imaju mogućnost, svi bi trebali imati mogućnost biti tu, slušati što žele
i jednostavno voljeti svu glazbu. Damir Mihanović Ubi, Stefan Kokoškov i Tajana Jovanović tri su glumačka poznata lica splitskog HNK koji će zajedno sa studentima Splitske umjetničke akademije izvesti premijeru Tijardovićeve operete Kraljica Lopte ovog petka u 21 sat. Dvije reprizne izvedbe održat će se također 1. i 2. srpnja u isto vrijeme. Cijena ulaznice je 100 kuna, a ukupno 1800 ljudi imat će priliku pogledati operetu i sportskog života u tri čina. Dan državnosti svečano obilježen u Splitu, položeni su vijenci, podignuta je hrvatska zastava na splitskoj pijaci, a potom i u Vili Dalmacija održan svečani prijem ovim povodom. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban poručio je kako se 25. lipnja odaje poštovanje prema nacionalnim simbolima, hrvatskom grbu i hrvatskoj zastavi. Također je rekao kako se tog dana moramo prisjetiti svih branitelja koji su svoj život dali za hrvatsku domovinu u Domovinskom ratu, ali se i osvrnuo na vječno pitanje koje se proteže povodom Dana državnosti, a to je kada bi se taj dan trebao slaviti. 30. svibnja, na dan kada je konstituiran prvi hrvatski višestranački sabor, ili na 25. lipnja, kada je isti taj sabor usvojio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske. I neka ovaj dan bude dan sjećanja na one teške dane slave kada su mnogi poginuli za današnji dan. Kroz hrvatsku povijest, a poglavito u Domovinskom ratu, kako im možemo vratiti? Možemo im vratiti da već sutra predano svak na svom radnom mjestu da svoj obol razvitku i razvoju Republike Hrvatske, pa na taj način i naše Splitsko-dalmatinske županije. U konačnici je sve jedno, vjerujte mi, koji je dan. Bitno je da Dan državnosti, znamo što taj dan u simbolici nosi sa sobom i da znamo da to prenosimo na svoje mlađe naraštaje, djecu pa i unuča. Splitsko-dalmatinski župan ponovio je kako je taj dan dan kada se slave simboli Hrvatske, te je rekao kako bi političari trebali više proraditi na angažmanu građana u isticanju simbola, barem taj jedan dan u godini. Bilo bi dobro da na neki način, pa čak možda i mi koji obnašamo određene političke dužnosti, iznađemo model kako stimulirati građane da te dane, sve te dane, nema ih puno, ali kroz godinu izvjese zastave na svoje obiteljske kuće, a poglavito, kao što zakon kaže, i na privredne subjekte, jer je to obveza javne ustanove. Gradonačelnik Splita Andro Krstulović Opara istaknuo je kako bi se Dan državnosti trebao slaviti tijekom cijele godine, a ne samo 25. lipnja. Ovaj izolirana svečanost u vili pokraj mora nema nikakve veze sa svečanošću koju bih htio osjetiti među građanima, na ulicama, među djecom, među svim sugrađanima, među strancima koji će posjetiti našu obalu i biti svjesni da se danas slavi. Tomu nije tako. I postavio sam vrlo otvoreno pitanje, što je Dan državnosti? Je li Dan državnosti forma, dan kada ćemo imati jedan slobodni dan za svoje godišnje odmore, ili to dan kada ćemo njegovati vrijednosti koje smo naslijedili i koje moramo predati budućim generacijama? Poput Blaženka Bobana i gradonačelnik Splita smatra kako zapravo i nije toliko važno na koji će se datum obilježavati Dan državnosti. Međutim, kao što sam malo prije kazao, Dan državnosti je dan kada je sažeta sva emocija jednog naroda u slavlju i njegovanju baštine koju moramo sačuvati. Zapravo je nebitno koji je to dan. I zato želim, živimo punim plućima svoju domovinsku ljubav, živimo punim plućima svoju privrženost Dalmaciji i svome gradu. Zbrka oko datuma proslave nastala je i u braniteljskim udrugama. Jedan dio njih, među kojima je i Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora, smatra kako se narod više sjeća 30. svibnja, te da je taj dan ostao u memoriji građana. Također, to je dan i kada branitelji Splitsko-dalmatinske županije slave svoj dan. Mi vjerujemo da vraćanjem obilježavanja, vraćanjem tog datuma kao obilježavanja današnjega dana, mislimo da bi se postigao pozitivni učinak u onome dijelu pamćenja hrvatskog naroda, što taj dan predstavlja, a i samim tim bi se vjerojatno povećao taj jedan intenzitet obilježavanja koji je danas nažalost sveden na minimum zbog nekakvih okolnosti koje su nastale u međuvremenu u samome društvu. Tako da smo mi stava da bi bilo poželjno vratiti dan državnosti na 30. svibnja. Osim svečanog prijema u Vili Dalmaciji, položeni su vijeci na gradskom groblju Lovrinac te na spomeniku u Parku branitelja ispred Banovine. Na pjaci je pak uz intoniranje hrvatske himne podignuta hrvatska zastava.
I u Solinu je svečano obilježen Dan hrvatske državnosti. Zvona sa crkve Gospe od Otoka označila su točno 8 sati ujutro kada je uz zvuke Lijepe naše u izvedbi gradske glazbe Zvonimir u centru Solina ispred doma Zvonimir tradicionalno kao i svake godine na sam dan državnosti podignuta hrvatska trobojnica u znak sjećanja na dan 25. lipnja 1991. godine, dan kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. Nekoliko prigodnih riječi pred svima okupljenima uputio je predsjednik gradskog vijeća Solina Renato Prkić te čestitao svim stanovnicima Solina Dan državnosti. Hrvatske države ne bi bilo bez Domovinskog rata, bez hrvatskih branitelja, njihove žrtve, poglavito onih koji su svoj život položili na oltar domovine. Na čelu naše vojske, na čelu naše države bio je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, mora nam trajno ostati u sjećanju njegov lik, njegovo djelo i mislim da buduće generacije će znati cijeniti Domovinski rat i da će se sve više i više pričati o stvaranju hrvatske države. Tu mislim moramo učiniti svi, da i kroz obrazovni sustav i kroz određena događanja, pa i male sitnice, da pričamo o Domovinskom ratu. Budući da je Hrvatska država stvorena u žrtvi, žrtva iziskuje ljubav, a to je bila ljubav prema svojoj domovini, moramo i mi i buduće generacije mladi što više se žrtvovati za domovinu Hrvatsku, da bi nam ona bila ponosna i lijepa, što kaže jedna domoljubna hrvatska pjesma. Ovim putem želim čestitati svojim sugrađankama i sugrađanima i cijelom hrvatskom narodu Dan državnosti. Hrvatski sabor je 25. lipnja 1991. godine pokrenuo postupak razdruživanja od ostalih jugoslavenskih republika, a taj povijesni datum danas se slavi kao Dan državnosti i državni je praznik. Tu povijesnu odluku Sabor je donio na temelju plebiscitarne volje hrvatskih građana iskazane na referendumu 19. svibnja 1991. No put do samostalnosti nije išao jednostavnim i mirnim putem. Na tom putu do ostvarivanja višestoljetne želje za svojom samostalnom hrvatskom državom položeni su na oltar domovine brojni životi hrvatskih branitelja. Predstavnici grada Solina, predvođeni gradonačelnikom Daliborom Ninčevićem, te koordinacijom udruga proizašlih iz Domovinskog rata, stoga su nakon podizanja zastave ispred doma Zvonimir produžili dalje do Gospina Otoka, gdje su polaganjem vijenaca kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima odali počast svima onima koji su dali svoje živote u stvaranju samostalne i neovisne Republike Hrvatske. Ovim činom sjećamo se 25. lipnja 1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o proglašenju suverenosti i samostalnosti, a toj odluci, kao što znamo, prethodio je referendum hrvatskih građana o suverenosti, kada su se naši sugrađani, hrvatski građani, velikom većinom od preko 95% odlučili živjeti u samostalnoj i suverenoj Republici Hrvatskoj. Ja bih rekao zapravo da je ta odluka Hrvatskog sabora bila pravna pretpostavka, a da su pravni i snažni pečat toj odluci dali hrvatski branitelji pobjedom u Domovinskom ratu. Zato je prilika i danas na ovaj državni blagdan, na državni praznik, zahvaliti se svim braniteljima, stradalnicima Domovinskog rata na njihov neizmjernom doprinosu u stvaranju samostalne i suverene hrvatske domovine. Koristim priliku naravno svim sugrađanima čestitati Dan državnosti Republike Hrvatske. Molitvu ispred spomenika poginulim hrvatskim braniteljima vodio je don Ranko Vidović, župnik župe Gospe od Otoka i dekan Solinskog dekanata. A vijence su pred spomenik položili predstavnici grada Solina, predstavnici solinske policije i vatrogasaca, te naravno predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Solinjani su tako i ove godine obilježili na dostojanstven i prikladan način Dan državnosti Republike Hrvatske. U Makarskoj je konstituirano novo gradsko vijeće. Za predsjednika je izabran Marko Žiž Bebek, a potpredsjednici su Ivan Perić i Jagoda Martić.
Konstituirajuću sjednicu Makarskog gradskog vijeća na početku je vodio po jedinstvenom dnevnom redu u Republici Hrvatskoj Matko Martinić iz Ureda državne uprave Splitsko-dalmatinske uz asistenciju Srđane Vladić, voditeljice Makarske ispostave Ureda državne uprave i Lare Rakušić Vladić Ivanković, predstojnice Ureda gradonačelnika Makarske. Na konstituirajućoj sjednici Makarska je dobila 17 vijećnika, dok je jedino izostao Siniša Srzić s liste grupe građana. Za prijedlog odbora za izbor i imenovanje da Marko Ožić Bebek bude predsjednik gradskog vijeća Makarske, a Ivan Perić i Jagoda Martić potpredsjednici, glasovalo je 15 vijećnika, dok je jedan bio suzdržan. Nadam se da ću uspješno raditi i odrađivati obavezu jednako dobro kao što su to moji radili prethodnici, jer je tradicija gradskog vijeća grada Makarske da je uvijek imao kvalitetne i razumne predsjednike gradskog vijeća koji su uspijevali te sjednice dovoditi u jednom tolerantnom duhu razumijevanja, tako mislim da ću i ja uspjeti da u tom stilu nastavim. Za predsjednicu mandatnog povjerenstva po prijedlogu HDZ-a jednoglasno je izabrana Danijela Primorac, dok je SDP s koalicijom predložio Sretana Glavičića. Pa ono što ja mogu reći, ne samo iz mog iskustva, nego iz iskustva prijašnjih saziva gradskog vijeća, mislim da je grad Makarska uvijek bio nekako uzor gradova gdje je zaista postoji jedna visoki nivo i tolerancije i međusobnog uvažavanja, i da su ti naši demokratski standardi dosegnuli jednu zaista uzorni nivo. Na konstituirajućoj sjednici gradskog vijeća prisutan je bio i novoizabrani prvi čovjek Makarske Jure Brkan, koji nije krio optimizam nakon svečane prisege 17 vijećnika. Ja vjerujem ljudima da žele dobro našem gradu. I kao što sam od početka najavljivao, uvjeren sam da u gradskom vijeću ima ljudi koji žele dobro gradu i koji će prihvatiti sve dobre projekte za grad i građane grada Makarske. Kad s nekim nešto dogovaram, ako sam uvjeren da je projekt ispravan, da je dobar za naše građane, ja ga nastavim kao takvog i prezentirati i vijećnicima i ostalim sugrađanima. Očekujem, ako je projekt ispravan, da će to prihvatiti, kako vijećnici, tako i sugrađani. Potpis mi je apsolutno ne zahtijevan i ne tražim, jednostavno želim da se ideje za dobrobit grada Makarske provedu. Ja vjerujem da će imati potporu, kako gospođe Hloverke, možda i širu. Vođenje sjednice preuzeo je Marko Raos, najstariji vijećnik s kandidacijske liste HDZ-a, koja je dobila najveći broj glasova na izborima. Osim makarskih političara i brojnih novinara, konstituirajuću sjednicu pratili su i članovi Vijeća mladih grada Makarske i udruge Ruke za bolju Makarsku, dok je u ime srpske manjine u Makarskoj nazočan bio Predrag Aranđelović. Posebno svečano bilo u subotu u župnoj crkvi Svetog Ivana Krstitelja u Ričicama, kod Imotskog, gdje je proslavljen Sveti Ivan Krstitelj, naslovnik i zaštitnik te drevne Imotske župe. U oči svete mise održana je procesija s urešenim kipom Svetog Ivana Krstitelja, kojeg su ponosno nosili Ričičani. Ovogodišnja proslava svetkovine Svetog Ivana Krstitelja okupila je mnoge hodočasnike i Ričičane, kako iz Hrvatske, tako iz inozemstva. Okupljeni zajedno molitvi ponosno su nosili kip Svetog Ivana Krstitelja u procesiji oko župne crkve posvećene u njegovo ime. Svečano misno slavlje predvodio je don Joko Blažević, župnik iz Vinjana Posuških, koji je u svojoj zanimljivoj i dubokoumnoj propovjedi dočarao život i lik Svetog Ivana Krstitelja, te istaknuo vjernicima kako stoje pred Kristom u zajedništvu Ivana Krstitelja, koji je pravi primjer da promišljaju o svojoj vjeri i vlastitom identitetu. Kad prinosimo svoje zavjete, ako gledamo Svetog Ivana kao džuboks u koji ubaciš i on ti svira što ubaciš, ili kao automat koji ti izbaci ono što želiš, onda smo promašili. Došli smo na krivo mjesto. Pred Ivanom treba pognuti glavu. Pred Ivanom treba probuditi savjest. Pred Ivanom i po Ivanu treba moliti i izmoliti promjenu. Kakvu? Da ja budem Ivan, onako kao što je Ivan bio Izaija.
da ja budem protok Božje ljubavi. Tijekom druge polovine prošlog stoljeća Malu Župu u Ričicama napustilo je preko 2000 stanovnika, ali za svetkovinu Svetog Ivana uvijek iznova vraćaju se Ričičani kako iz Hrvatske, tako i iz inozemstva, što pokazuje koliko im je važan njihov zaštitnik. Ovaj praznik naše župe, Svetog Ivana Krstitelja, se slavi, ja ga slavim od rođenja također. Nakon pete godine preseljava se moja familija u Zagreb, ali uredno negdje od moje 12. 13. godine dolazimo stalno u Ričice na proslavu Svetog Ivana. Nakon 50 godina sam došla i jako sam sretna što sam tu i što mogu sudjelovati na ovoj fešti i na misiji i što mogu vidjeti svoju rodbinu, prijatelje i što ih mogu poznati sa svojom familijom i stvarno sam sretna. Pa evo, meni je 43 godine, u biti sve 43 godine slavimo ovoga našega Svetoga Ivana i normalno to je dan koji veže sve nas, znači gdje god da smo u iseljeništvu ili ovi ovdje, znači dolazimo tu da se svi skupa vidimo i da proslavimo našega zaštitnika, naših Ričica, Svetoga Ivana Krstitelja. Do današnjih se dana u Ričicama održala jedna drevna tradicija, preuzeta još iz vremena prije kristijanizacije, a to je paljenje ivanskih vatri ili svitnjaka. Ispričao nam je to don Mladen Parlov, koji je rodom iz Ričica, a danas predaje na Katoličko-bogoslovnom fakultetu u Splitu. Dakle, Ričani su zadržali taj jedan prastari običaj koji postoji praktički još od poganskih vremena, jer se Svet Ivan slavi praktički u ljetnom solsticiju, kad je praktički dan najduži, i već od poganskog vremena ljudi su palili svitnja kako bi praktički produžili dan, kako bi smanjili noć, odnosno sile tame, a produžili svjetlo i ovaj utjecaj sunca. Običaj o kojem govori don Parlov ušao je i unutar kršćanstva. Kako kaže Sveti Ivan Krstitelj, Isusov je preteča i onaj koji navještava mlado sunce koje silazi s visine. I kada Ričičani pale svitnjake u oči Svetog Ivana, na neki način prihvaćaju poganske običaje. Žele osvijetliti put o mladom suncu na kojeg ukazuje Sveti Ivan, a to je Isus Krist. Upravo ljubav prema Svetom Ivanu Krstitelju je uvijek ona ljubav koja veže Ričičane, da dođu iz svih krajeva svijeta i ponovno okupljeni u jednu zajednicu slave Svetog Ivana Krstitelja, koji od pamtivijeka bio priznat kao zaštitnik Ričičke župe. U Kaštelima je održana humanitarna sportska manifestacija za pomoć Kaštelanki Ivani Boras. Kickboxing klub Mornar iz Splita organizirao je sportsko-borilačku manifestaciju u Rumble in the Jungle 4, koja je održana na brcu u Kaštel Kambelovcu, a cijelo događanje imalo je i humanitarni karakter, jer su se prikupljala sredstva za pomoć oboljeloj Kambelovčanki Ivani Boras. Spleto po okolnosti nas je doveo u Kaštel Kambelovac, možda po prvi put ovaka jedna, koliko ja znam, ja mislim da je po prvi put ovaka jedna revida se događa u Kaštelima. Velika mi je čast i zadovoljstvo da ima humanitarnu priču. Skupljat ćemo novac kroz prodaju marendi i kroz donacije ljudi koji budu stavili nešto u našu kutijicu. Dat ćemo publici vrhunske borbe, imamo svjetske prvake, evropske prvake, imamo profi borbe. Na programu manifestacije bilo je 7 kickboxing borbi koje je organizirao kickboxing klub Mornar, ali i 2 profesionalne boks borbe. Uvodnim borbama ogledale su se i djevojke u kategoriji do 65 kg. Više godišnja sam prvakinja Hrvatske, 3 puta europska prvakinja što u kickboksu, što u talijanskom boksu, vice prvakinja svijeta više puta, ima toga dosta. U posljednjoj borbi Kambelovčani su na brcu zdušno navijali za svog sumještanina 32-godišnjeg Marija Boljata Pajkića, koji je ukrstio rukavice s Mehmedom Crnalićem iz Prijedora. Mene je bila želja da se to dogodi u mome mistu, pošto sada glavna borba večer i da moj mještan imao što vidi da tom curi pomognemo, zato što moramo pomoći našim mještanima. Kaštelani su i ovoga puta pokazali da imaju veliko srce kada je pomoć najpotrebitijima u pitanju. Subota popodne u Splitu bila je u znaku duginih boja. Splitom je prošla još jedna povorka Parada ponosa pod ovogodišnjim geslom Naša šarena štorija. Bez ikakvog incidenta, po 7. put po redu, održan je Split Pride 2017. Cijela manifestacija protekla je u duhu tolerancije, a nakon odrađene povorke po gradu, brojni sudionici nastavili su slavlje u Đarinu. No, krenimo redom. Sudionici su se počeli okupljati u popodnevnim satima, a parada je krenula u 18 sati.
Parada je organizirana po sloganom Naša šarena štorija, a organizatori su bili isključivo lokalne splitske LGBT udruge, uz brojne volontere. Bili su tu i gosti iz Zagreba koji su nedavno imali svoj Pride, a upravo je zagrebački Pride, odnosno mogućnost da gosti Zagreba mogu doći u Split, bio razlog odgode Pride-a s početka na kraj lipnja. Iako je više puta isticao u predizbornoj kampanji da će biti gradonačelnik svih ljudi bez obzira na različitosti, gradonačelnik Splita Andro Krstulović Opara nije se pojavio. Nitko ga nije ni očekivao jer je i najavio da neće doći, ali on nije poslao nitkoga ni u svoje ime. Najveće iznenađenje bio je dolazak Kerumovog izaslanika. Davor Grčić Gaga nije prvi put u paradi ponosa, ali je u ulozi izaslanika Hrvatske građanske stranke. Obje kandidatkinje na nedavnim izborima za gradonačelnicu Splita, Aida Batarello i Marijana Puljak, sudjelovale su u paradi. I onda nešto iza 18 sati povorka ponosa krenula je po gradu. Uz jake snage policije, kako u službenim uniformama, tako i u civilu, povorka od 200 ljudi kretala se unaprijed dogovorenom rutom, preko Tomislavove, Marmontove ulice i Rive, pa do pijace. A na pijaci je bila podignuta i dugina zastava. Nakon oko 40 minuta povorka se vratila na mjesto polaska, u Strossmayerov park. Parada je privukla i pažnju brojnih turista koji su bili oduševljeni. Iza parade na žardinu su se držali govori, a nakon toga je uslijedio zabavni program koji je trajao do dugo u noć. Inače, zbog parade ponosa, još od popodneva u Splitu su bile zatvorene neke ulice, a u samom centru je bilo ograničeno kretanje. No, ono što je najvažnije je to da je sve prošlo bez incidenta te da je Split još jednom pokazao da je izrastao u pravi multikulturalni centar na Mediteranu koji svim različitostima i krajnostima daje priliku da se ponosno pokažu. Oko 300 invalidnih osoba iz cijele Dalmacije hodočastilo je prošlog vikenda čudotvornoj Gospi Sinjskoj. U organizaciji Udruge tjelesnih invalida iz Sinja i Udruge Sveti Vinko Paulski, konferencija Svetog Duje iz Splita, u subotu je 24. lipnja u svetište čudotvorne Gospe Sinjske hodočastilo osobe s invaliditetom s područja Splitsko-Makarske nadbiskupije. Na hodočašću se okupilo oko 300 invalidnih osoba i njihovih pratitelja. Okupljanje u samostanskom dvorištu bilo je u 9:30. Kroz to vrijeme neki su pristupili sakramentu svete ispovjedi. Svečano misno slavlje započelo je u 10:00 procesijom kroz samostansko dvorište. Svetu misu predvodio je gvardijan fra Petar Klapeš, a pjevali su članovi dječjeg zbora i zbora mladih Gospe Sinjske pod ravnanjem fra Jure Župića i sestre Jelene Mić. U svojoj nadahnutoj propovjedi fra Petar Klapeš je istaknuo kako se u Lurdu svaki dan u 16:00 slavi sveta misa za bolesne. Zdrav čovjek kada dođe u Lurd ne može ostati suzdržan. Mora se zapitati kolika je vrijednost života i zdravlja. Tu se mogu vidjeti bolesnici svih nacionalnosti. Gospa je majka, djeci se ne može niko dati one milosti koje majka može dati. Majka najprije otkrije što je potrebno njenom djetetu. Čudo se događa tek onda kad se prihvati križ u životu. Gospa zna da nam je potrebno i prije nego je zamolimo. Bog se želi proslaviti i u bolesnom čovjeku. Više sam vidio sretnih bolesnika nego bogataša. Isus je patio na križu. Majke, vi ste poput Marije koja bdije pod križem. Vi ste svojoj djeci Šimun Cirenac, kazao je fra Petar Klapež. Još jednom pogledajmo najvažnije vijesti dana. Tijardovićeva Kraljica Lopte bit će novi hit starog majstora operete. Makarska dobila novo gradsko vijeće. Svečano obilježen Dan državnosti. Bilo je to sve. Ostanite uz program Televizije Jadran. Do gledanja.